Psalam 126. Kad vraćaše gospod roblje sionsko, bijasmo kao u snu. Tada usta naša bijahu puna radosti i jezik naš pjevanja. Tada govorahu po narodima, veliko je djelo čini gospod na njima. Veliko djelo čini gospod na nama, razveseli smo se. Vraćaj, gospode roblje naše, kao potoke na sasušenu zemlju, koji su se sa suzama sijali, neka žanju sa pjevanjem. Ide i plače koji nosi sjeme da sije, poći će sa pjesom noseći snopove svoje.